Kad smo čitali i slušali ova čitanja od samog početka, onako došlo mi je u srcu da da sam u stvari tužan. U prvom čitanju umre sin od one udovice, u drugom čitanju Sveti Pavao nas poučava da opet evanđelje nije ljudskog podrijetla, nego je božanskog. I opet u evanđelju mrtvac i još jedan. Dva mrtvaca danas. Jutro smo, evo, studenti obavijestili da je umro otac od jedne naše studentice koja je jako bila zaangažirana u, Marija se zove, u taj studentski pastoral. I onako još mi je to dotuklo, tako ljudski reći. I mislim si, pa dobro, danas toliko ćemo govoriti o oživljavanju, o tome svemu. Mnogi umiraju i dalje. Možda i među vama nešto tako se slično dogodilo, u vašim obiteljima, u vašim sredinama, kada trebalo biti drugačije, molili ste za nekoga da ozdravi i ništa. Umro još prije nego što ste pomislili. I onda možda ljudi si postavljaju pitanje, pa dobro, pa gdje je sada tu Bog u tome svemu? Moramo shvatiti ono što govori Sveti Pavao u drugom današnjem čitanju. Evanđelje nije ljudskog podrijetla. Ona je duhovna snaga, božanska snaga. I samo čovjek koji sluša i dopušta Bogu da njegova riječ mijenja njegovo srce, može shvatiti da u stvari ta današnja čitanja nisu usmjerena samo da neko će uskrsnuti, da će neko oživjeti i tako dalje. Ne na to. Nego se radi o jednoj duhovnoj bitci, o jednom duhovnom čitanju koje sad svima vama jednostavno predlažem. Vjerujem da svatko od nas ima iskustvo duhovne bitke u svom životu. To je taj trenutak kada želiš nešto dobro, a nameće ti se zlo. Govoriš, na primjer, neću više psovati, ali kad dogodi se neka situacija, onda uđeš u taj, ajmo reći, kanal, pa sve je propalo, misliš. Duhovne bitke se događaju i na drugim razinama našeg duhovnog života. To nije samo taj. To je možda najniži. Postoji i druge krugovi, drugi krugovi. Jednostavno želiš dobro, ali nameće ti se zlo. I ne znaš kako ćeš dalje. Toliko si puta rekao da nećeš više taj i taj grijeh. Ali opet. I tako u krug. Ta duhovna bitka odigrava se svakoga dana, svake minute, svake sekunde. Ona je stalno prisutna. I moram vama reći da to nije neka nerealna igrica, nego stvarnost našeg života. Možda tu zbilju, zapravo takvu, možemo i trebamo usporediti s današnjim evanđeljem, s današnjim događajem koji opisuje Luka, evanđelist. Čitamo da Isus dolazi s mnoštvom. Možemo si zamisliti to mnoštvo koje ide s Isusom, da je to zapravo jedna velika vojska vojnika. I možemo si zapitati, tko su ti ljudi? Odakle? Kako su čuli za Isusa? Malo prije, kad se, evo, sjetimo evanđelja od prošle nedelje, a to se nalazi u evanđelju po Luki, evo, tik do ovog događaja, čitamo da je tamo Isus ozdravio slugu satnika. On je to učinio na daljinu, po svojoj riječi. Dakle, mnogi ljudi su se oduševili tim što je Isus učinio. Oni svi su htjeli znati, pošto Kafarnaum nije veliki grad bio i jest, to su iskopine danas, onda svi su čuli za Isusa da je on čudotvorac, pa svi su nagrnuli da ga vide. Osim toga, satnik ispod sebe imao dosta vojnika. I vjerujem da među tim mnoštvom, među tim ljudima koji su išli za Isusom, zapravo su bili i vojnici. A znate što? Vidjeti vojnika koji vjeruje, vidjeti onoga koji ima vlast u svojim rukama, koji je jak, muškarac, onda to puno znači. I takvi ljudi idu sada za Isusom. Svi su oni, dok su išli, slavili Boga,
i radovali se kličući, jer su slavili ga zbog toga što je učinio Isus kad je ozdravio onog čovjeka. Oni su jednostavno u svojim srcima mislili, konačno je došao čovjek koji će nas razumjeti, koji će shvatiti, koji može se suprotstaviti svakome zlu, jer mi sami to ne možemo. Nama je potreban netko koji je jači od nas, od ljudi. Nasuprot njih, te jedne povorke, velike armije vojnika, dolazi drugo mnoštvo, druga povorka. To je pogrebna povorka. Umro je jedinac kod majke udovice. Ovo se mnoštvo ponaša sasvim drugačije. Idu, nariču, plaču. To su ljudi koji vrište možda u sebi, trebalo biti drugačije. Sada sve je propalo. Zašto je tako? Zašto nam od nikud pomoći? To je bio židovski sprovod. A kao što znamo, židovi su imali plaćene narikače koje su plakale, koje su vrištale, koje su čupale kosu iz glave, samo kako bi pokazale bol koji se može proživjeti tijekom sprovoda, nakon gubitka svoga voljenoga. To je bila takva povorka, povorka koja je sve izgubila. Oni su išli u jedno veliko beznađe. Te se dvije povorke, braćo i sestre, susreću na gradskim vratima. Jeruzalem jest opkoljen zidinama i ima više ulaznih vrata. Evanđelist Luka ne piše na kojim vratima. To su velika vrata, ko 4 puta ili 2,5 puta negdje veća od ovih naših tu u katedrali. Ali tako otprilike visoka, drvena, evo sazidana. I te dvije skupine ljudi susreću se na tim vratima, gradskim vratima. To je uvijek mjesto gdje se gubi ili pobjeđuje. Tu su dolazile različite vojske. Ili bile su pobjeđene ili su pobjeđivale. To kad možemo reći da je centar svih zbivanja u gradu, baš ta vrata. I sada, ta dva mnoštva, radosna povorka i tužna povorka, susreću se na tom mjestu. One su zapravo nalik na dvije vojske vojnika, na mnoštvo. I na tom mjestu događa se konfrontacija u kojoj Isus odigrava glavnu ulogu. Ponajprije Isus govori toj udovici, majci koja je izgubila svoga sina: ne plači. Tko zna, možda tada samo majka osjetila to što je Isus izgovorio. Možda majka se malo bolje osjetila, ali mnoštvo ide dalje. I tu je problem. Isus kaže ne plači, a mnoštvo ide dalje. Što radi Isus? Isus čini ono što se ne smije činiti. Isus se dotače nosila, ajmo reći, lijesa, gdje je bio mrtvac. To za Židove značilo samo jedno. Taj je čovjek sada nečist. Ne smije više u hram dok ne prođu dani čišćenja. Taj čovjek više se ne smije molit jer je nečist. Ali Isus to ne gleda. On želi zaustaviti te ljude. Želi ih isčupati iz beznađa. On želi njima progovoriti: ne plačite, tu sam. Isus će sve uvijek učiniti kako bi zaustavio čovjeka koji je krenuo u beznađe. I zato to Isus čini danas. Jer svatko od nas, braći i sestre, upravo proživljava takvu duhovnu bitku u sebi. Poput ovih dviju skupina. Mučiš se, ne znaš kako više. Ponekad ima dobrih dani, lijepih, uzvišenih, kada ti duša kliče, ali ima i onih kada imaš osjećaj da si sve izgubio.
Isus te danas zaustavlja i kaže, brate, sestro, čekaj, pa tu sam, stani malo, prestani plakati, prestani jer ja sam jači, ja ću pobijediti zlo. Većina od nas će sigurno nastaviti u tom hodu u beznađu, još više, još dublje. Neki će se zaustaviti, neki će se opet vratiti na isto mjesto, neki više neće. To je uvijek tako. Ali Isus će učiniti sve radi tebe, da ti, brate i sestro, duhovno ne potoneš i da ne izgubiš duhovnu bitku koja se stalno odigrava u tebi. Kad bismo pogledali evanđelski izvještaj, vidimo da kad god je riječ o oživljavanju, Isus tri puta oživljava u evanđelju. Prvo, onu djevojčicu, drugo ovog mladića iz današnjeg evanđelja, prvi put Lazara iz Ivanova evanđelja. Isus oživljava onu djevojku par minuta nakon smrti, možda 10, možda 15, ali oživljava. Isus oživljava onog mladića o kojem danas čitamo, nakon možda jednog dana, kad su već ga stavili u lijes i kad su ga nosili na groblje, ali ga oživljava. Isus oživljava Lazara nakon 4 dana, kada već je bio u grobu. Isus ga oživljava. On ustaje od mrtvih. To nam govori samo jedno. Bez obzira, brate i sestro, u kojem si trenutku svoga duhovnog stanja, Isus će te oživjeti. On će te podići iz mrtvih. On će te podići iz mrtvila. Moguće da si duhovno umro. Možda malo prije. Možda već te nose u lijesu. Možda već 4 dana ležiš u grobu. Možda. Ali znaj da će te Isus oživjeti. Da nema takve situacije iz koje On ne bi mogao izaći zajedno s tobom. Po tome vidimo, braći i sestre, da ne postoji izgubljena duhovna bitka. Moguće je da su mnogi odustali od svoje duhovne borbe, napustili su svoju povorku, napustili borbu. Tuga i beznađe su podosta ušli u njihove živote i više ne znaju kamo bi i kuda bi otišli. Moguće da ti sam si sebi obećao promjenu života i da ćeš prekinuti s grijehom, ali ništa od toga, jer se stalno vraćaš na isto i tako iznova. Ali, braćo i sestro, trebamo znati da nema predaje. Idemo naprijed. Isus dolazi iz suprotnog smjera, iz suprotne strane i govori, tu sam, s tobom sam. Dotače se nosila i lomi sve zakone, samo da tebe oživi, samo da u tebe udahne svoga duha, možda u mrtve kosti o kojima govori prorok Ezekijel. On to čini tu i sada. U ovoj Euharistiji Isus dolazi kako bi tebe oživio i ščupao iz panđa duhovne smrti. On te oživljava po svojoj riječi, po svome tijelu i poziva da izađeš iz groba, iz lijesa, jer ti, brate i sestro, nisi izgubila duhovnu bitku. Pogledaj svoj život i svoje bitke. Pogledaj svoje padove. Znaš sama na kojim područjima si mrtva. To dobro znaš. Još nešto vrlo zanimljivo u tome svemu. Isus svaki put oživljava u okrilu obitelji. Djevojku oživljava kada su prisutni majka i otac i rodbina. Mladića
oživljava kada kraj njega ide majka i sigurno isto rođaci. Lazar ustaje od mrtvih kada su prisutne njegove sestre. To nam govori jedno. Da možda u tvojoj obitelji zapravo događaju se takve stvari. Da je sve već potonulo i sve je mrtvo. Ali Isus je tu. Bez obzira na to koliko to dana, godina traje. Jer ti možda govoriš već 30 godina, ništa se ne mijenja. Ili 40, ili 20. A Isus dolazi, daje svoje tijelo, daje svoju riječ i oživljuje te. Iznova. I podiže. Jer nema izgubljene bitke. Postoji samo jedan problem. Samo jedan. Vjeruješ li u to ili ne?